Pa znači, danas smo pričali o tome kako uopće izgleda proces mobilne aplikacije, koje zapravo vrijedi i za bilo kakav digitalni proizvod koji se radi. I pokušao sam nekako dočarati važnost tog zašto. Zašto uopće radi mobilnu aplikaciju, koje su neke ključne metrike, šta čini uspješnu mobilnu aplikaciju. Jer sama proces izrade, design, development, to je sve riješeno, ali ono što najčešće klijenti zanemaruju, možda ulaganje vremena, to je neki prvi research strategiju tog proizvoda, što kažem opet vrijedi za bilo kakav digitalni proizvod. U praksi to znači da recimo u nekom projektu koji traje recimo 4 do 6 mjeseci, da pola tog vremena potrošimo na razvoj tog proizvoda. Znači potrošimo na research, potrošimo na nekakve radionice sa klijentom, potrošimo na izradu prototipova, dizajna tog slučaja, testiranje na samim korisnicima. Ne bismo li dobili odgovor na pitanje je li to što radimo stvarno to i da jednostavno što jeftinije dođemo do pravog proizvoda, da ne moramo napraviti puni ciklus od ideje, razrade, lončanja proizvoda i onda tek učenja na rezultatima. Naš nekakav cilj je da na samoj ideji i razradimo tu ideju i počnemo učiti odmah na njoj. A to možemo kroz prototipe, kroz user testinge i jednostavno kroz mukotrpan rad sa klijentom. Pa ima puno zanimljivih stvari. Dvije su mi meni ovako najzanimljivije. Jedna je Shoutem, ono što se događa sa Shoutemom, gdje ulazimo u radimo evolucijski korak sa tom platformom, o čemu ćemo moći malo više pričati u 6. mjesecu. Imamo na Shift konferenciji, tamo smo i glavni pokrovitelj, sponzor, znači bit će o tamo riječi i u 9. vjerojatno očekujemo prve primjere i prve recimo aplikacije na novoj platformi, javno objavljene. To je ono što mi je zapravo najviše što mi je najveće ludilo od onoga što radimo. A druga stvar su klijenti u Five-u. Naš trenutno najveći klijent je Rosetta Stone, s kojom radimo vrlo zanimljive projekte. Suradnja ide odlično, uskoro nam izlazi prva iOS aplikacija za njih, u pripremi su 2-3 nove i stvari idu dobro.